Dobro vam večer. U Otvorenom, poljoprivrednici već tjednima prosvjeduju diljem Europske unije. Što je sporno u zajedničkoj poljoprivrednoj politici? Jesu li zelene politike i ekološka ograničenja provedivi? Koliko je administracija postala teret seljacima? Kakva je pozicija Hrvatske? U Strasbourgu pozdravljamo hrvatske zastupnike u Europskom parlamentu, gospodina Karla Resslera i gospodina Valtera Flegu. Dobar večer vama i vašim gledateljima. I hvala vam na pozivu. Dobar večer našim gostima u Strasbourgu, dobar večer i našim gostima u studiju, gospođa Zvijezdana Blažić, savjetnica u poljoprivredi i prehrambenoj industriji. Dobar večer. I gospodin Mladen Jakopović, predsjednik Hrvatske poljoprivredne komore. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer, gospođo Blažić, krenimo od vas. Dakle, prosvjednici zaista već tjednima okupiraju ceste diljem Europske unije, pogotovo u Belgiji, u Briselu i u Strasbourgu. Zaista su onako u velikom broju izašli, prosvjeduju ustrajno, ne odustaju. Što je sporno u toj zajedničkoj poljoprivrednoj politici koja je stupila na snagu za razdoblje 2023-2027? Zajednička poljoprivredna politika za poljoprivredne proizvođače donosi sve veće zahtjeve. Prvenstveno su to administrativni zahtjevi, to je njih sada izrazito dovelo u poziciju da oni veliki dio svog radnog vremena troše na razno razne administrativne postupke koje su potrebne da bi ostvarili prava na potpore. Okolišni zahtjevi koje je u novom programskom razdoblju su sada znatno pojačani, su doveli do toga da zapravo sama isplata potpora utječe na to da li oni mogu dobiti potporu ili ne ako se pridržavaju određenih mjera koje se zovu uvjetovanost, ali to su uglavnom sve postupci, metode, načini obrade zemlje, tla, čuvanja vode, dobrobiti životinja, da bi se na taj način zaštiti okoliš, ali poljoprivredni proizvođači tu moraju uložiti znatno više truda, vremena, ulagati jako puno sredstava i s druge strane moraju sve to dokumentirati, znači administrativno bilježiti da bi uopće potporu mogli ostvariti. S druge strane, sredstva koja su namijenjena u poljoprivredi jako puno se ulaže, znači u te ekosheme, okolišne intervencije, znači sve više poljoprivreda postaje klimatski opredijeljena zaštita okoliša, a sve manje zapravo da poljoprivredni proizvođači dobijaju sredstva koja su njima nužna za ostvarivanje dohotka, za jačanje produktivnosti, za konkurentnost. Ta sredstva postaju manja. Idu sve više u zaštitu okoliša, u klimatske, to borbu protiv klimatskih promjena, a sve manje zapravo ono što je njihova osnovna djelatnost, a to je poljoprivredna. Koliko je poljoprivreda u ovom trenutku ugrožena na tlu Europske unije? Pa, s druge strane, mislim, ono što njih strašno smeta jesu ti sporazumi koji su sa trećim zemljama, iz kojih dolaze relativno jeftiniji proizvodi, možda proizvedeni pod znatno slabijim zahtjevima, znači pogotovo tih koji se odnose na te klimatske i okolišne mjere, i koji su jeftiniji. To je s jedne strane Istočna Europa pogođena tim uvozom iz Ukrajine. S druge strane, dolazi iz trećih zemalja, sa drugih kontinenta, sad još posebno taj sporazum sa zemljama Južne Amerike, gdje se zaista može očekivati jako veliki uvoz. Otvorili ste sada puno tema, idemo polako jedno po jedno. Gospodine Jakopoviću, Hrvatska poljoprivredna komora, odnosno hrvatski poljoprivrednici, za sad nisu toliko sudjelovali u prosvjedima, samo jedan dan, okolica Đakova i Čakovca. Vi u petak imate veliki sastanak, međuresorni, sa ministarstvima gospodarstva, poljoprivrede i financija. Imate 10 zahtjeva na stolu. Što se traži? Pa, pored ovih administrativnih zahtjeva, koji je zapravo kamen spoticanja svim poljoprivrednicima u Europskoj uniji, traži se i ovaj kontrola tih trgovinskih sporazuma, odnosno ne možemo mi unutar Hrvatske, ali veća kontrola svega onoga što dolazi iz trećih zemalja. Mi možemo nametnuti malo više standarde, nadstandarde, kao što možemo biti veći pape od pape u svemu u drugome, možemo malo i više prekontrolirati od 5% tih stvari koje dolaze u Europsku uniju, jer je zapravo to veliki kamen spoticanja, kako što gospođa Blažić je malo prije rekla, jer te zemlje po znatno nižim standardima proizvode i mi to onda u Europsku uniju
unosimo, odnosno uvozimo, i to stvara nemir jednostavno na tržištu i sami sebi postajemo maćeha. Mi znamo kakva je bila kolonijalna prošlost pojedinih evropskih zemalja, i onda to kad dođe do rasprave u parlamentu, onda tu je uvijek je malo... Što vi očekujete u petak, konkretno u Hrvatskoj? Pa očekujemo, kao što smo i dobili u jednoj predstavki iz ministarstva nakon tih naših 10 zahtjeva, da se većina tih zahtjeva riješi, odnosno da se stavi na stol, ne može se sve odmah riješiti, nama je to potpunosti jasno, ali da se u nekom realnom, razumnom vremenskom roku se otvore te teme, one koje možemo u Hrvatskoj riješiti. Ne možemo evropske razine, ali hrvatske razine možemo. Možemo doprinijeti da se ljudi ne osjećaju toliko loše i da nam jednostavno ne bude toliko grozno kao što je u poljoprivredi postalo. Idemo do Strasbura. Gospodine Ressler, evo čuli smo naše sugovornika ovdje u studiju i vidjeli ste i sami svjedočite tim prosvjedima koji su zaista okupirali i prostore oko Europskog parlamenta. Seljaci su prilično jasno rekli što misle i o zajedničkoj poljoprivrednoj politici, što im smeta i što žele. Pritisci su veliki. Hoće li se nešto dogoditi? Kako sada idu ti razgovori? Dojam je ovdje u Europskom parlamentu generalni, čini mi se da masovni prosvjedi poljoprivrednika kojima svjedočimo ovih dana, ponovno sada u Briselu, dok se Europski parlament ovoga tjedna sastaje ovdje u Strasburu, su zapravo izraz nezadovoljstva, velikim dijelom zapravo barem iz pozicije Europskog desnog centra, europskih pučana, razumljivog nezadovoljstva europskih poljoprivrednika sa svime onima što se događa u proteklih godinu, dvije dana, barem i ovdje u Europskom parlamentu, nažalost sa jednim cijelim paketom različitog zakonodavstva za koje smo prije godinu i pol, dvije upozorili i pokušali se izboriti za svojevrsni moratorij na bilo kakve nove namete, administrativne namete u smislu zelene tranzicije koju jasno podržavamo i koja se mora dogoditi u poljoprivrednom sektoru na način da se i smanje emisije, ali isto tako pokuša napraviti održivom poljoprivreda. Međutim, činjenica je da postoje snažni politički akteri, prije svega ovdje i u Europskom parlamentu, ali sa utjecajem prije svega prije kroz potpredsjednika, socijalističkog potpredsjednika komisije Timmermansa, dok je bio na čelu jednog važnog resora upravo za zelenu tranziciju, koji pokušavaju vidjeti europsku poljoprivredu isključivo u kontekstu zaštite okoliša. To je nešto što je nedopustivo, nešto što je pogrešno inače, a pogotovo danas, u vrijeme kada je hrana, vidimo svuda, postala sve vrijedni resurs, pogotovo zdrava, domaća hrana, hrana proizvedena u Europi. Podsjetit ću da Europska unija je svjetski lider u proizvodnji hrane i da je upravo to područje u kojem, gledano globalno, jesmo lideri, predvodnici, ali isto tako da sa ovakvim nerazumnim, jednim dijelom zaista i suludim administrativnim zahtjevima koji se stavljaju pred europske poljoprivrednike, taj teret postaje pretežak. Jedan od simboličnih primjera toga bila je i kontroverzna uredba o takozvanom očuvanju obnovi prirode, o kojoj smo finalno glasovali jučer ovdje u Europskom parlamentu. Klub Europske pučke stranke protivio se i otvorio je i temu takve uredbe prije nekakvih godinu dana, gdje smatramo da nije razumno u ovim okolnostima kada su cijene hrane i ovako povećane zahtijevati od europskih poljoprivrednika nametati im nova ograničenja, ali isto tako postaviti zakonodavni tvrdi cilj od 20% obnovljenih staništa, a što u konačnici znači i smanjenje poljoprivrednih površina. To u konačnici može samo dovesti do smanjenja daljnjeg poljoprivredne proizvodnje, do povećanja cijena hrane. To je nešto što je sporno, to je nešto što je neprihvatljivo. I u samoj srži to je nešto što je itekako bilo ideološki uvjetovano i mislim da će u takvom kontekstu tema poljoprivrede, ali i tema u širem smislu sukoba različitih ideoloških pokusa sa zdravorazumskim politikama biti nešto što će itekako biti u fokusu i europske kampanje koja je sada praktički pred nama.
Čujem je gospodina Flego. Gospodine Flego, što vi kažete, kako su vaše razmišljanja? Je li se preuranilo možda s nekim reformama? Što je provedivo, što nije provedivo? Pa idemo iz početka. Dakle, kada vi pričate sa poljoprivrednicima, ovi će vam jasno reći gdje su najveći problemi. Prije svega to je nelojalna konkurencija, to su različite norme, ali nemojmo bježati od toga da pričamo prije svega i mi doma o uvoznom lobiju. Dakle, kad mi govorimo o Hrvatskoj, krenimo od svoje kuće. Dakle, u zadnjih 15 godina najveća greenfield investicija kod nas su trgovački lanci, to znamo svi, uništili smo proizvodnju, jel da imamo trgovačke lance koji naravno su gro u stranom vlasništvu. I šta onda imate na policama? Pa imate naše zaštićene, pod navodnicima, jel da, poljoprivredne proizvode s ekološkom i europskim pečatom, na način da imate maslinovo ulje po 3,99 eura, vjerovatno iz Maroka, da imate med, neću reći po kojoj cijeni, ali možda i iz Kine, možemo pričati o vinu ili o škampima koji sasvim sigurno nisu iz Jadrana. Dakle, o čemu ja pričam? Pa o tome da mi doma prije svega nemamo kontrole. A. B. Naravno da ne možemo konkurirati tima iz Maroka, jer lijepo kažu ovdje poljoprivrednici, radnika u Maroku se plati 4 eura po danu, kod nas doma 15 puta skuplje. To znamo svi. Naravno da kada pričamo o tome, ja sam jučer rekao komisiji kako oznake geografskog porijekla jesu dobre, ali nedovoljne da zaštite naše kvalitetne poljoprivredne proizvođače. Trebamo nadstandard, trebamo premium proizvodnju, odnosno oznaku kvalitete, kako bi se razlikovali od tih takvih patvorenih proizvoda. To je jedno. Drugo, što ne smijemo nikako zaboraviti. Dakle, ako jesmo svi za zaštitu okoliša, vjerujem da jesmo, malo po malo, korak po korak, onda je jasno, nevažno da li pričamo o industriji, o obrtništvu, o poljoprivredi, da ukoliko namećemo neka ograničenja, trebamo takvim proizvođačima, u ovom slučaju poljoprivrednim proizvođačima, kompenzirati trošak, da bi oni bili konkurentni, opet na našem, ali i na globalnom tržištu. Ali isto vam je, znate, i u proizvodnji, rekao sam u industriji ili u obrtništvu. I zato postoje različiti fondovi. Opet, kod nas doma situacija je specifična, vidimo da ne baš bajna, jer 2005. je oko 10% ukupno zaposlenih radilo u poljoprivredi, danas, nažalost, ispod 5,5, zbog subvencija različitih, jel da, zbog malih površina. Ali ono što, dakle, želim reći, da nije svejedno ako nekome date norme, kako i na koji način kompenzirate njega, subvencionirate da bi on i dalje mogao preživjeti, a da cijena hrane ne bi otišla. Europa je to apsolutno shvatila, ali mislim da i mi doma moramo puno toga shvatiti, znate. Hvala za sad našim gostima u Strasburu. Gospođo Blažić, evo čuli smo razmišljanja. Ja kada ovako sve to skupa slušam, pa ne znam kako hrvatsko selo uopće može udovoljiti svemu tome skupa. Što su naši konkretno najveći problemi kad to spustimo s te europske razine? Ma, mislim, samo bi možda rekla dvije riječi. Kad se donosila ta zajednička poljoprivredna politika i kad se vidlo da ona ide sad u smjeru te zelene arhitekture i tih klimatskih zaštite klime, poljoprivredni proizvođači su ti koji su sigurno prvi zainteresirani, jer oni imaju i najveće štetne utjecaje od tih klimatskih promjena. Tako da nisu oni protiv zaštite znači i klime i to, ali oni ne mogu biti jedini koji će snositi taj teret. Jer taj teret je zaista na njih ogroman. Jer poljoprivreda čini možda 10% tih negativnih utjecaja na klimu i okoliš. Naši poljoprivredni proizvođači, pogotovo kad pogledaju situaciju u Hrvatskoj, mi nismo tako veliki zagađivači i nema kod nas poljoprivreda tako negativni utjecaj i mi smo u tome bolji od prosjeka Europske unije, za razliku od naše produktivnosti, za razliku od svih ostalih performansi gdje zaista zaostajemo. Našim poljoprivrednim proizvođačima je teško, mi moramo biti svjesni i dobne strukture,
da je vrlo teško ispunjavati silne, to zahtjeva sate i sate rada, dnevno trošenja na ispunjavanje razno raznih obrazaca. Sjedenje za kompjuterom zapravo se potroši više vremena radnih sati nego što to oni imaju vremena provesti na svom gospodarstvu. Mislim, i to ja sam bila zaista začuđena. Jedan dan je jedna od vrlo, vrlo kvalitetnih proizvođača mlijeka u Hrvatskoj rekla da 8 sati dnevno troši na ispunjavanje razno raznih zahtjeva koje danas administracija postavlja pred njih. Pa koliko vremena onda ima za rad zaista na svom gospodarstvu? Druga stvar je sam iznos potpora. Mi moramo biti svjesni da nešto manje je izdvojeno za poljoprivredu na temelju u ovom novom programskom razdoblju nego što je bilo u dosadašnjem. Pa to će se vidjeti i u Hrvatskoj. Gospodine Jakopoviću, jesu li ovo neke stvari koje se još mogu promijeniti ili se seljak treba pomiriti da je to tako? Pa nikad se ne treba pomiriti, jer uvijek je stvar promjena. Neke stvari će ići teško, neke stvari će ići jako teško, ali htio bi se nadovezati i na europarlamentarca Resslera, ali i na Zvijezdanu. Kad smo govorili o smanjenju omotnice, pričali smo prije početka emisije same, prije 2014. godine je osnovno plaćanje u poljoprivredi bilo 330 eura po hektaru. Tada je bila prosječna plaća u Republici Hrvatskoj 650. Znači, to je bilo otprilike 50% jedne prosječne plaće. Danas je osnovno plaćanje u poljoprivredi 119 eura, čini mi se nešto tako. Malo se i omotnica drugačije rasporedila, to je istina. Ali prosječna plaća u Republici Hrvatskoj je danas 1100. Mi smo sveli se sa 50% na 10%. I naravno je to poljoprivrednike dodatno boli. Osjetljivi su na to, jer financijski vide da nema efekta za sve one dodatne napore koje trebaju napraviti. I trebate sad sjesti i hodati, famozno je to geotagiranje fotografije, dosta je priče zadnje vrijeme o toj geotagiranju fotografijama, određene mjere da bi dobili dodatna sredstva, morate poslikati što radite u polju. I to morate napraviti u roku 48 sati, pa kako je vrijeme. U agenciji za plaćanje vam mora otvoriti softver, pa se morate pozicionirati. Pa kao što je gospođa Blažić rekla, kakva je naša dobna struktura svih tih poljoprivrednika, to je vrlo kompleksno i oni nisu na to naviknuti. I onda im ne preostaje vremena da rade ono što bi zapravo trebali. To je biti na polju, u svojim gospodarstvima. Rade između dojenja i dojenja, između ne znam čega, snalaze se jednostavno. I to je prevazišlo sve mjere i granice. I nije čudo da se dešava ovakva bunt. Što bi prema vama bilo primjereno? Što je primjenjivo? I opet, može li se promijeniti? Treba ići naravno treba dokazati svaku akciju, ali treba ići na nešto jednostavno, pojednostavljeno. Da li je to povećanje humusa u tlu, pa jedan put godišnju analizu napraviti, ili nešto puno jednostavnije, a ne komplicirati. Mi smo se komplicirali i sebi, i sustavu, i kontrolama. Na konačnici nema to ko im kontrolirati. Te fotografije se spremaju negdje u neke baze koje opet nema ko kontrolirati. Jer to su milioni i milioni fotografija. Koje uopće sustav. Cijela Europska unija nema razvijeni sustav da kontrolira te fotografije. Tek sad se razvijaju uz pomoć umjetne inteligencije sustavi na koji način bi se te fotografije trebale kontrolirati. Mislim, a i ne treba je trenutno. 50% naših poljoprivrednika je starije od 60 godina. Mislim da je to dovoljno reći koliko su sad za njih naporni takvi zapravo zahtjevi. To je sve rad u digitalnim oblicima. Idemo dosta razbura. Gospodine Ressleru, govorili smo već o toj nelojalnoj konkurenciji i taj jedan sporazum koji bi trebao stupiti na snagu za sad je još uvijek malo na čekanju. Što će biti sa njim, taj čuveni sporazum sa zemljama Južne Amerike, Argentina, Brazil, Paragvaj i Urugvaj, blok se zove Mercosur. Što ako taj blok zaista stupi na snagu? Kakvi će proizvodi preplaviti evropsko tržište, pa potencijalno onda i Hrvatsko? Nije realno da do sklapanja takvog sporazuma dođe za vrijeme trajanja ovog mandata europskih institucija. U sljedećem, nakon europskih izbora, o tome će se
nastaviti razgovori, ali velika je tu stvar i na državama članicama koje u konačnici takav dogovor i trebaju podržati, a onda i o njemu supstancijalno odlučiti. Međutim, ono što je više zabrinjavajuće je da jednostavno ta mašina donošenja novih propisa ne staje uvijek, kao što sam i rekao. Ovih dana, jučer, glasovali smo još jednom novom takvom propisu koji će bez ikakve dileme nametnuti nove namete, nerazumne namete, ali isto tako zapravo praktički dovesti do smanjivanja poljoprivrednih površina i unutar Hrvatske i unutar drugih država članica. To je opasno, to je ozbiljno. To je suprotno strateškim interesima i Republike Hrvatske i Europske unije, pogotovo u ovim okolnostima kada je hrana skuplja, ali kada svjedočimo jednostavno široj geopolitičkoj neizvjesnosti, i zbog toga je sporno, zbog toga je problematično da imamo velik dio, značajan dio i hrvatskih zastupnika, onih lijevo od centra koji su takvo novo nametanje administrativnih tereta o kojima su i naši sugovornici u studiju malo prije govorili, također podržali. To je ono što se događa ovdje u Europskom parlamentu, to je nešto na što smo upozoravali i prije godinu i prije dvije dana. Tada su nas optuživali i ovdje u Europskom parlamentu, ali i u Hrvatskoj. Sjetit ćete se prije svega iz Možemo kao nekako hrvatske zelene stranke, sa nekakvim optužbama da potpaljujemo populizam ili da na neki način praktički negiramo postojanje klimatskih promjena. Međutim, činjenica je upravo suprotna, to je da se poljoprivreda bez ikakve dileme mora nastaviti modernizirati, ali da je to nužno napraviti u suradnji sa poljoprivrednicima kao sa dionicima svih tih važnih promjena, da je nemoguće ideološki uvjetovano nametati nove i nove namete. To je nešto što je problematično. Jasno je da poljoprivrednici kroz zajedničku poljoprivrednu politiku mogu imati i koristi, i da imaju itekako, i da takve politike i mjere Europske unije sa praktički trećinom sveukupnih europskih proračunskih sredstava značajno doprinose tome da se i u Hrvatskoj za naših 10 godina članstva u Europskoj uniji poljoprivredna proizvodnja uspjela povećati bez obzira na sve one nekakve crne scenarije i bez obzira na činjenicu da situacija nije savršena, ali važno je zaključno u ovim trenucima inzistirati na tome kroz konkretne politike i kroz sredstva, kroz europski proračun, ali i kroz sve ono o čemu odlučujemo ovdje u Europskom parlamentu, kroz europska pravila, da se poveća europska, da se poveća hrvatska poljoprivredna proizvodnja, a ne da se događa upravo suprotno. Da sa jedne strane namećemo takve nerazborite zahtjeve koje je nemoguće slijediti, koji posljedično dovode do povećanja cijene, do smanjenja poljoprivredne proizvodnje, a sa druge strane se otvara zbog toga prostor za uvoz lošije, manje kvalitetne hrane iz drugih dijelova svijeta. Hvala gospodine Ressleru. Zvali smo večeras u emisiju gospodina Tonina Piculu, gospođu Biljanu Borzan. Zahvalili su se na pozivu, međutim, kao što vidite, večeras nisu bili u mogućnosti sudjelovati u našoj emisiji. Gospodine Flego, što vi kažete na ove riječi gospodina Resslera, ali se vi slažete s tim njegovim razmišljanjem ili mislite drugačije? Pa ja se slažem prije svega sa činjenicom, ono što i mi govorimo u našoj grupi cijeli mandat, dakle da je Europa prenormirana. Mi sami sebi često postavljamo svoje norme koje nas onda koče. Dakle, trebamo osloboditi privatno poduzetništvo, trebamo smanjiti broj svih tih normi koje koče i naše poljoprivrednike, ako želite. I ono što mislim da smo svi shvatili je činjenica da prije u nekim, ajmo reći, dobrim vremenima vjerovali smo u globalnu ekonomiju. Vjerovali smo kako možemo i proizvodnju, različitu proizvodnju, premjestiti van Europe. U zadnjih par godina shvatili smo da trebamo, što bi rekli, stratešku autonomiju. Dakle, bez srama pomagati svoju proizvodnju, svoju poljoprivredu, ma čega se mi trebamo sramiti ako želimo uložiti, nevažno da li iz europskog proračuna, iz nacionalnog, u modernizaciju našeg sela, naše poljoprivrede. I ono što mislim da trebamo svi skupa shvatiti, dakle, mi doma u Hrvatskoj smo premali, ljudi moji dragi, mi smo premali da konkuriramo količinama. Mi moramo konkurirati kvalitetom. Ja znam da je to teško.
Ja znam da to nije baš jednostavno biti najbolji u nečemu, ali ja vam kažem da je tu najveća dodatna vrijednost i ja vam kažem da to trebaju shvatiti i jedinice lokalne samouprave i regije i naravno država i svi zajedno stati iza takvog poljoprivrednika koji želi biti najbolji u maslinovom ulju, u kulenu, u pršutu ili u, ne znam, malvaziji. Dakle, taj čovjek donosi onda i promociju i turizam i ne trebamo, ponavljam još jednom, se sramiti, već željeti biti najbolji i onda od toga živjeti. To je model koji vjerujem da može u Hrvatskoj opstati, a zaboravimo da ćemo nekakvim vagonima nečega konkurirati nekim trećim državama. Hvala i vama, gospodine Flego. Hvala našim gostima u Strasburu. Mi se približavamo kraju emisije. Hvala vam što ste bili također večeras gosti Otvorenog. Hvala vam lijepa. Hvala puno na pozivu. Hvala vama na interesu. Gospođo Blažić, evo da sve to vratimo opet za one sada prosječne građanina ili poljoprivrednika i seljaka koji nas gleda sa tih velikih politika, da ono što njega kao ono koji proizvode sve to skupa možda najviše zanima. Zajednička poljoprivredna politika je tu do 2027. bez obzira na europske izbore koji će se dogoditi u lipnju ove godine. Što su hrvatski ključni interesi u ovom trenutku za onog prosječnog seljaka? A mislim, bit će sigurno neke mogućnosti što sad već i Europska komisija radi da se ipak neke od tih pravila će malo barem ublažiti. Ono što poljoprivredne proizvođače ovog časa sigurno zanima je da oni ostvare svoje pravo na potpore koje su propisane i koje barem da budu na nekakvom nivou kao što su bile do sada. Mi imamo sada već situaciju da koliko svi... Koliko će one pasti ako se ovako ostavi, kako je ova sada intencija? Pa, mislim, sad to vrlo je teško reći, jer je novo programsko razdoblje donijelo nova pravila, pa neće biti svi u istoj poziciji, ali ono što znamo da kod izravnih plaćanja, oni koji imaju više od 50 hektara će imati nešto manje iznose. I to je za proizvodnju loše, jer Hrvatska ima... veliki problem nedostatka, mi ne proizvodimo dovoljno, mi ne koristimo ni postojeće poljoprivredne površine. Nama zadnjih godina čak i poljoprivredne površine padaju pod kojima proizvodimo. Mi smo u prošlo od 22. na 21. izgubili količine na kojima zapravo ukupno proizvodimo voćnjake i vinograde, recimo imamo. Znači preko 50.000 hektara. Mislim, to je značajno. Jednostavno se odustaje od proizvodnje jer se ljudima ne isplati po takvim uvjetima. Cijene, inflacija, sve to skupa utječe dosta. Dosta je bilo turbulentno ovih godina. Proizvođači su doživjeli prošle godine upravo kolaps svoje proizvodnje jer su imali užasno visoke ulazne troškove, a na kraju su cijene krajem godine počele padati kad je došla situacija da je bila žetva. A mi imamo strukturu proizvodnje sasvim drugačiju. Mi zaista proizvodimo prvenstveno žitarice i uljarice i to su proizvodi niže dodane vrijednosti. To su veće količine, a cijene su pale i 50%. Tako da naši imaju zaista veliki problem. Neće se moći riješiti odjednom, naravno, ovo administrativno opterećenje, to je moguće riješiti. Tu administracija mora razmisliti što može napraviti. To im niko ne može dati neki recept, ali nek se ne iživljavaju, jer ponekad imate osjećaj da zaista se iživljavaju na tim zahtjevima kako da im se nešto još zakomplicira. Mi ponekad zaista radimo sve u korist ne da neko nešto dobije, nego kako da ga spriječim da to dobije. Gospodine Jakopoviću, da se vratimo opet na petak, imamo minutu do kraja emisije. Dakle, 10 zahtjeva, rekli smo, što je ono što ključno, što želite, što vam je prioritet što biste htjeli riješiti? Rekli ste, ne može baš sve odmah, ali što je ono što je prvo na redu? Pa sve bi trebalo odmah, ali realni smo u zahtjevima. Ovo da moramo administrativno riješiti, to moramo odmah riješiti, jer to stvara izuzetno veliki problem našim poljoprivrednicima. Imamo taj dio omotnice iz drugog stupa koji nije dovoljan, koji pojedinim većina ljudi uopće ne može se priuštiti. Tražili smo jednu nacionalnu potporu koja bi zamijenila te europske fondove u jednim dijelom da svi koji su spremni za investiranje, a potrebne su nam investicije prije svega kako bi se što više išlo u preradu, kao što je gospodin Flego rekao, treba što veća dodana vrijednost domaćih proizvoda da bi opći mali ljudi mogli od toga živjeti. Naravno, vrlo teško je to ponekad iz tog razloga, jer
gledamo Istru pa prođe kroz turizam, ali nama su bitni naši potrošači, da jedan naš prosječan potrošač si može priuštiti naš kvalitetan hrvatski proizvod. Što ako ne bude dogovora, hoćemo li gledati ovakve prizore kao što smo gledali po Evropi i u Hrvatskoj? Nadamo se da ćemo dogovoriti neke stvari sa našom vladom i da nećemo naravno to gledati, nego da ćemo krenuti točku po točku rješavati, a imamo osim ovih evropskih o kojima smo pričali, ovog izbacivanja dodatnih površina van koje u Hrvatskoj apsolutno nisu potrebno. Mi imamo 40% pod natura područja. Mi možemo to na drugčiji način opravdati u Europskom parlamentu. Znači, ovakvi zakoni u Hrvatskoj su apsolutno neprimjenljivi. O Natural Restoration Law koji se, na primjer, jučer izglasao, a imamo još takvih od novih genetskih tehnologija, dekarbonizacije. Jedna vrlo kompleksna i široka priča. Naše vrijeme je isteklo. Hvala vam što ste bili gosti naše emisije večeras. Pratimo naravno u petak vaš sastanak sa, rekli smo, Ministarstvom poljoprivrede, financija i gospodarstva. Čekamo rezultate toga sastanka. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama večeras. Želim vam ugodnu večer uz programe Hrvatske radio televizije.